150 izlagača svoje proizvode predstavilo na 22. akciji Kupujmo Hrvatsko koja je održana na Splitskoj rivi. Dvodnevnom manifestacijom u organizaciji HGK još jednom se poručilo kako kupujući Hrvatsko postajemo čuvari domaće proizvodnje, čuvamo radna mjesta te stvaramo bolje sutra za nadolazeće generacije. Jako je važno podržati hrvatske proizvođače. Mi smo akcijom Kupujmo Hrvatsko prije svega pokazali da želimo promovirati kvalitetne hrvatske proizvode. Oni to uistinu jesu. Vidite da je danas Splitska riva puna. Akcijom Kupujmo Hrvatsko nastavljamo ove godine i u Varaždinu, i u Karlovcu, i u Zagrebu. Sve više hrvatskih proizvođača koji se promoviraju kroz ovu akciju, a mi kao Hrvatska gospodarska komora, osim organiziranja ove akcije koju danas prepoznaje svako dijete od vrtića pa nadalje, radili smo anketu, 86% građana je spremno izdvojiti koju kunu više upravo kako bi pomoglo hrvatsko gospodarstvo i konkurentnost hrvatskih proizvođača. A Hrvatska gospodarska komora je izdvojila ove godine 7,5 milijuna kuna kako bi im dodijelili hrvatske znakove kvalitete, izvorno hrvatsko i hrvatska kvaliteta. Time također jačamo konkurentnost naših proizvođača i jačamo hrvatsko gospodarstvo.